studiju pozdravljam saborsku zastupnicu Glasa Angu Mrak-Taritaš koja je pokrenula inicijativu za opoziv ministra Horvata. Evo, 11 sekundi je trajalo očitovanje premijera na sjednici vlade o vašem zahtjevu. Kako to komentirate? Pa ja to komentiram da iz toga je i gospodin Plenković, on bi trebao biti razuman čovjek, ja bez obzira na to sve zajedno ipak mislim da je on razuman čovjek. Ja nekako mislim da je on svjestan toga da ministar Horvat ne radi dobro svoj posao. I mi smo to očitovanje dobili jučer poslijepodne i ja sam ga danas onako išla štreberski čitati od riječi do riječi, odnosno od stranice do stranice. Tek to očitovanje pokazuje zapravo razmjere nečinjenja. Zamislite kada u očitovanju, samo ću jednu rečenicu spomenuti, ovo će biti prilike i u Saboru, inače kaže žurno su pristupili izmjeni zakona i onda nakon godinu dana je došlo do izmjene zakona. Što bi bilo da nisu bili žurnije, moje pitanje. A što mislite da ovih 11 sekundi ovako kratko i birokratsko referiranje na tu točku dnevnog reda znači da ga nije želio baš javno hvaliti? Pa znate što, dakle, ajde budemo realni do kraja. Ja sam sigurna da bez obzira što će se oni potruditi i štitit će ministra Horvata i probat će ostaviti dojam da je on nešto najbolje što je moguće kako to već zna, da su oni svjesni toga i to smo imali prilike i čuti u nekim tonovima da ministar Horvat nije u stanju odraditi taj posao. Ajdemo biti realni do kraja. Ministar Horvat nije činio, ne čini, zatvoren je u svojoj nekakvoj kuli od karata gdje zapravo je samo valjda on uvjeren da sve to što radi je u korist obnove. Obnove do još uvijek ozbiljne obnove, dakle sve ovo što se radi su onak nekakvi malo krpanje, ozbiljne obnove nema. Za ozbiljnu obnovu treba biti ozbiljan posao. Ozbiljnog posla se trebaju primiti ozbiljni ljudi. Do ozbiljnih problema nisu ni došli. Razgovarali smo o ministru Horvatu, kažete nije u stanju jednostavno odraditi taj posao do kraja. No kako ste doživjeli jučerašnji šum u komunikaciji da on nije znao da je započeo rad na postavljanju tih zamjenskih montažnih kuća, da ministar Medved to kaže na vladi, ovaj ne zna, evo danas mi je bila gradonačelnica Petrinje tu, nije ni ona znala, kažem, a to je bio sitan nesporazum. Dakle, mi smo odmah dosta žestoko krenuli obnovi, pa sam ja zaboravila ono uobičajeno reći dobar dan, lijepi pozdrav, pa sad to ispravljam jer sam vrlo već žestoko krenula oko ministra Horvata. Ministru Horvatu čak nije ni neugodno. Ja ne znam kad je on zadnji put bio na Baniji i Banovini, da li uopće on zna što se tamo događa. On kad stane pred kamere i kad kaže sve to što treba reći, njemu čak nije ni neugodno, niti je malo posramljen što ne radi posao. To ko da smo mi, ko da je Banija, ne znam, prostor na kojem živi 20 miliona ljudi, pa sad niko ništa ne zna, pa mi imamo vladu, oni se ne vide uopće. Dakle, to što se jučer dogodilo, da zapravo nitko ne zna. Ni ti ljudi su rekli pa došli su neki geodeti i neki bageri i krenuli iskolčiti i krenuli su tamo kopat temelje. Da li je u materijalu na koji sam se ja referirala piše da će krenuti sa 150 kuća. Po svemu sudeći ide 30 plus 30 kuća. Ko ima pravo na prvih 30 kuća? To će se valjda ljudi iznenaditi. Znate, ono, krenut će se pa će vidjeti da odlučiti, koji gradovi općine su dali u zadatak, pa mislim, da oni donesu listu prioriteta. Pa to, tek ta sramota, cijela obnova koja nije započela, je započela krivo. I umjesto da je trenutak, još uvijek je trenutak, dječaci, resetirajte se. Zaključite da patuljci pojma nemaju, jer oni pojma nemaju. Resetirajte se, recite tko je zadužen, dajte da vidimo o kojim sredstvima je riječ, odradite sve transparentno i javno, postavite liste tko ima pravo na što i odradite i krenute raditi posao. Ministar Horvat to jednostavno nije u stanju. Evo kako je gospodin Hanžek iz Stožera za obnovu i Središnjeg ureda za obnovu pojasnio ovaj jučerašnji, kako kažu, sitan nesporazum. Poslušamo, pa ćemo nastaviti. Izjava potpredsjednika vlade, ministra Medveda i voditelja nacionalnog stožera odgovara činjeničnom stanju da je započela izgradnja prve obiteljske kuće na Banovini u
kod Siska u selima, u mjestu sela, da isto tako i ministar Horvat rekao da je procedura u tijeku, da, procedura u tijeku, radi obiteljske kuća, ne bih rekao sad i tisuća na tom prostoru. I u ovom trenutku dok ovo govorim ovdje, krenulo je iskolčenje, znači priprema gradilišta izgradnje druge obiteljske kuće u Lekeniku. Da, započela je obnova i obnova će se sljedećih dana, tjedana, mjeseci u dijelu izgradnje zamjenskih kuća intenzivirati, to ne tjednim ritmom po par kuća. Ovo je prva kuća koja je krenula. Nismo željeli od prve kuće sazivati tiskovnu konferenciju. Tiskovnu konferenciju smo planirali na samim gradilištima, na jednom od gradilišta sljedeći tjedan, kada se potpiše i sljedeći ugovor za izgradnju 30 kuća tehnologijom zamjenske izgradnje. Došlo je do određenog ipak šuma jučer u komunikaciji. Dakle, posve slučajno je baš jedna televizija pronašla tu prvu kuću. Vi kažete da niste ni imali namjeru to promovirati na taj način, ali ti ljudi tamo čekaju, to je na simboličnoj razini dosta važno. Je li tu sve štima u hijerarhiji, informacijama, dijeljenju informacija? Apsolutno štima. Znači, prva kuća je prezentirana jučer putem medija, kao što ste rekli. Mi smo čekali više kuća, jer znamo da uvijek se to gleda kroz onu informaciju da prva je jedna, da to je više kuća, da će sljedeći tjedan biti puno više kuća. Evo, danas počinje izgradnja druge kuće. Znamo da je normalna, subjektivna stvar svih koji čekaju kuće, da jedna kuća je lijepa stvar za tog prvog vlasnika, ne za široku poruku. Sljedeći tjedan široka poruka kreće izgradnja više kuća. Evo, gospođa Mrak-Taritaš dalje u studiju. Dakle, kaže, nismo htjeli obavještavati o obnovi jedne, čekamo da ih bude više, bit će idući tjedan. Dakle, tko više vjeruje gospodinu Hanžeku koji je to rekao? Dakle, nismo htjeli, ja vas samo moram podsjetiti, kad je prva odluka uspjela se napisati, onda je ona bila na svim portalima, na prvim stranicama svih medija, o tom se govorilo. Dakle, oni zaista, tu ne zna ljevica što radi desnica. Nema tu strukture, nema tu nekakve uopće opcije. On sad govori od prvih 30, pa drugih 30, pa će sad biti ugovori. U materijalima piše 150, ovdje je najavljivano je tad i tad. Nema tu sreće. A sve zajedno, neki ljudi, pa nisu to krumpiri, pa to su neki ljudi koji žive tamo, neki ljudi koji čekaju. Danas sam vidjela jednu gospođu koja je rekla, ja ću i umrijeti u tom kontejneru. Ja sam bila u vašem studiju kad se desio potres na Baniji, odnosno Banovini, kad je već iskustva nečinjenja zagrebačkog potresa bila vidljiva, i rekla sam da nažalost se bojim da će mladost otići, a starost umrijeti. Ali nek barem ne umru u kontejnerima, nego nek umru u svojim kućama. Ministar, da rezimiram i kažem, ministar Horvat ne zna posao, do pravih problema nisu ni došli, prava analiza nije ni napravljena, koliko zamjenskih kuća uopće na Baniji, odnosno Banovini, trebamo mi to u ovom trenutku, ne znamo. To se sve iz materijala koji je jučer dostavljen na inicijativu koju sam ja pokrenula, potpisalo 62 saborska zastupnika, vidljivo. Što o radu ministra Horvata misli sam premijer, meni je bilo riječito onih 15-16 sekundi kad nije uobičajeno ga hvalio, rekao mi ćemo stati i ostalo. Ali morat će ga braniti u Saboru, dakle, kad vaša točka dođe na dnevni red. Kako komentirate vašeg kolegu Zekanovića koji je rekao da neće sudjelovati u tome niti glasati? Evo, špekulira se da bi mogao pojačati vladajuću koaliciju. On kaže to se jedino može vidjeti na glasanju u proračunu. Dakle, ovako, idem dvije stvari reći. Veselim se trenutku kad će doći gospodin Plenković u Sabor i braniti svog nesposobnog ministra koji ne zna posao, koji ne čini, nije činio i ne čini ništa, a na kraju ni ne zna, je vrlo slatko riječiv da kaže sve što ima. Ne zato što će on to braniti pred mnom ili saborskim zastupnicima, nek tu poruku pošalje onima koji su ga izviždali na Baniji, odnosno Banovini, da on ipak ima ministra koji zna posao, iako uporno dve godine od Zagrebačkog, godinu dana od petrinjskog potresa, nam dokazuje kako ne zna posao. Dakle, taj trenutak je... Ja kad sam skupljala potpise, skupila sam potpise u dva dana.
dana. I čak su bili, nisu čak i zanimljive rasprave bila. Skupila sam 62 potpisa od u tom trenutku 72 moguće ili dva saborska zastupnika uopće oporbe ne dolaze, ne rade ili bilo šta. Između ostalog je bio kolega Zekanović tamo i ja kažem, Zekanoviću, hoćeš ti potpisati to? Veli on, ne bi ja to potpisao. Ja kažem, ne bi se štelo zamjerati. Dakle, meni je tad bilo jasno i ja sam odmah rekla svojim kolegama, ode nama Zekanović put HDZ-a, pa se ne bi htio, ne bi se štelo zamjerati i ne bi htio potpisati nešto, pa da onda kasnije dobije jezikove juhe. Dakle, meni je to apsolutno jasan stav gospodina Zekanovića i nemam dilemu. Kako komentirate ovo što je sad i predsjednik Republike komentirao, da je zastupnik HDZ Ante Sanader, koji je predsjednik vatrogasne zajednice Splitsko-dalmatinske županije, u tu zajednicu zaposlio svog sina? Stvari se mijenjaju, ljudi se mijenjaju, imamo promjene, ali vuk nikad čud neće promijeniti i HDZ se, nažalost, za Hrvatsku, jer bilo bi za Hrvatsku dobro, dakle trebaju biti više stranačije i bilo bi dobro da se neke stranke mijenjaju, neće promijeniti. Sad će do zadnje kapi krvi objašnjavati zašto je to moguće, zašto tome treba biti tako, zašto to nije nikakav problem, a problem je. Ti si zaposlio vlastitog sina, pitanje je s natječajem ili bez natječaja, u nečem čemu si ti na čelu i koji je na državnom proračunu. Pa mislim, dokle? Kud? Dokle? Zašto? Da li sve baš morate? Da li sve? A onda, kad trebaš nešto napraviti, kad trebaš nešto napraviti za dobrobit ljudi, kad se trebaš potruditi i reći, evo, krećemo, napravit ćemo, ljudi, gdje ste onda? Nigdje. Nigdje, a obnovu ove kuće je slučajno vaša ekipa koja je redovito na Baniji bila pa otkrila, bojim se da ne bi ni gospodin Hanžek otkrio da je, a gospodin Horvat, pitanje kad je bio na Baniji, ne bi ni dronom otkrio. Evo, u žiži javnosti je i korištenje državnih stanova, povlastica na koje imaju državni dužnosnici, pa sve je krenulo sa predsjednikom ureda premijera Frkom Petešićem. Vaš stav o tome, je li on kriv, evo kako tvrdi predsjednik Republike između ostalih, ili nevin kako tvrde sam Frka Petešić i premijer Plenković? Dakle, to je stvar apsolutno jasna. Ja sam to čak jednom prilikom rekla, kad je krenulo i sve s obnovom stane, ja sam rekla, tjerali ste zeca, a istjerat ćete lisicu. I danas sve nešto oko životinja. Ali zaista tako je i bilo. Apsolutno jasno. On je došao tu, živio u Zagrebu, bio je prijavljen u Zagrebu, došao iz Pariza jer je djelatnik Ministarstva vanjskih poslova i riješio svoje stambeno pitanje u Zagrebu. U trenutku kad postaje dužnosnik, mu neko signalizira i kaže, čuj me dragi, ajde, možeš dobiti državni stan samo ako se prijaviš negdje drugdje i ne budi ljen, on se prijavio negdje drugdje i dobio je na korištenje državni stan, vidi čuda, odmah je bio jedan slobodan maltene na Jelačić placu, odnosno odmah do. Dakle, ja tu nemam nikakvih dilema i nema evidentno. Je li to prekršaj ili je samo nemoralno? Po meni je jedno i drugo. Po meni je jedno i drugo. Dakle, imali smo mi slučaj... Zašto su nejednaki kriteriji pri dodjeli tih stanova? Evo vidimo, šefica USKOK-a dobila je garsonjeru, ministar Banožić, dok je bio ministar državne imovine, prema svjedočenju gospođa Đerek, sam je sebi izabrao stan i slično. Dakle, kad imate jasne kriterije i kad su jasni kriteriji za sve, onda nemate da vi nekom pogodujete, pa onda kažete, ja ću ti pomoć, pa ćeš ti moći izabrati. Ti kriteriji, uredba koja je bila već nije jedno vrijeme na snazi, iako vlada postupa po toj uredbi. Ono što se meni čini da bi bilo jedino ispravno, dakle, u Zagreb dolaze ljudi raditi određeni posao, dolaze biti ministri, oni su saborski zastupnici na mandatu. Uredba treba reći, dakle, ti imaš pravo na nekretninu, dakle, imaš pravo na iznos koji ti se osigurava. To je za saborske zastupnike 2.500 kuna. Na to imaš pravo. Ako ti hoćeš iznajmiti stan od 100 kvadrata i plaćat ga 10.000 kuna, pa to je tvoja stvar, plaćaj razliku. Pa evo, radi vaš bivši stranački kolega, sad predsjednik HNS-a, Stjepan Čuraj, on iznajmio 114 kvadrata, kaže treba mu četvorosoban stan jer ima dvoje djece, sina i kći, međutim njemu ne plaća država 2.500, nego 6.700 pa, kuna, o tome, a on još 3.000 kuna doda. Pa o tome vam upravo i govorim. Zašto su te razlike? Pa o tome vam upravo i govorim da se ta stvar nije regulirala. Ti ako hoćeš stvar regulirati, reguliraj. Stvar možeš regulirati na način da kao prvo znaš, imaš evidenciju državne nekretnine, što mi još uvijek nemamo. Danas
Pa koliko nas? Pa nije Hrvatska zemlja od 40 milijuna stanovnika ima tu puno ogromnih gradova. Nas ima 3 milijuna i 800 tisuća. Ako nas ima, popis kaže da nas ima. Prema tome, ti ako hoćeš nešto regulirati, reguliraj. Reguliraj, donesi uredbu ili zakonski propis, njom definiraj tko, dakle, kao što je danas definirano tko ima pravo, i definiraj iznos do kod ti država plaća. A ti, šta ćeš ti, da li ćeš ti dalje ili ne, to je tvoja stvar. Tako suvisla država definira. Sve dok ti imaš neke kriterije, pa za vas vrijedi jedni, a za mene drugi, pa neko mora imati, kad država plaća, onda mora imati 110 kvadrata, kad sam plaća bi možda bilo dovoljno 80 kvadrata. To se ne radi, to nije dobro i to tako ne treba raditi, treba regulirati i uopće ne bi bilo ove rasprave. Mi ovoj raspravi uopće ne bih raspravljali, imali temu kom plaća, kom ne plaća, kako plaća, koja je razlika i sve ostalo. Zviždačica Maja Đerek iznosi u javnosti što je prijavila, dakle, i USKOK-u nepravilnosti u državnim nekretninama. Sve se više tu dužnosnika HDZ-a spominje, od ministra Banožića do predsjednika Sabora Jandrokovića, zastupnika Katičića. Kako to komentirate? Treba li netko tu na kraju otići? Pa, pratim ja to dosta detaljno. I ja preporučam svim onima koji su u ovom času na vlasti, dakle HDZ, da i oni prate. I da točno vide što gospođa govori ili gospođa ima iskustvo. I ako žele ovoj zemlji bolje, ako žele nešto napraviti, ne da cijelo vrijeme nađu 122 ograde zašto oni nisu unutra ili su morali. Ili da i u nju lažno ne optužuju, neko nek stvari počinju mijenjati. Ona govori ono s čim se susrela u svom poslu. Ima hrabrosti stati, reći i govoriti. A netko ima hrabrosti doći i reći, ako ima hrabrosti reći da, nazvao sam, da, dogodilo se to, da, nemam na to pravo, ja ću to ispraviti. Ja to od ministra Banožića nisam čula. Ja se čudim da nije ministar Banožić za svoju ženu tražio da bude i onom projektu roditelj odgojitelj u gradu Zagrebu imao pravo na to. Dakle, imaš pravo, ja razumijem da nekad žena i djeca ili uvijek govorimo ženi, možda muž i djeca dođu zajedno s nekim koji je dužnosnik ili dužnosnica i razumijem to sve zajedno, ali nemojte to pretvarati u cirkus. HDZ. Ovdje te optužbe postaju ozbiljnije. Naime, one su najozbiljnije moguće. Kako je moguće da netko, konkretno tvrtka koja državi duguje milijune za najam poslovnih prostora u centru Zagreba, ostaje u tom prostoru na, kako tvrdi gospođa Đerek, intervenciju ministra. Ajde da budem jasna do kraja. U jednoj suvisli državi, u jednoj državi koja želi biti demokratska, u kojoj žele da njihovim građanima budu bolje, u kojem želimo vratiti samo malo povjerenje u politiku i političare, ovo je trenutak kad pada vlada, odnosno trenutak je kad oni koji su dobili uključeni daju ostavku i odlaze. Znači, po vama je ovo trenutak za pad vlade? Apsolutno. Ovo je trenutak jer toga je sad puno previše. Pa ne može to nejaka leđa našeg premijera Plenkovića sve te korupcijske afere izdržati. Pa ima tu predstojnika ureda, pa ima sad samo ovo što je u ovom prostoru. Ima cijelu priču vezanu uz državne nekretnine. Ima tu sad priču Ante Sanadera koji je politički tajnik HDZ-a. Prema tome, dokle nejaka pleća našeg premijera to može izdržati? Dakle, ili nek podhitno napravi rekonstrukciju vlade i proba još se jedno vrijeme zadržati, ali bilo bi puno, puno bolje da kaže ljudi moji, moja nejaka leđa, to ne mogu izdržati, ne ide to dobro, ali pazite, ovo ide jedno na drugo. Gdje je kraj? Dokle? Dakle, i nije čudo da se onda ne stignu baviti obnovom i nije čudo da se ne stignu baviti i nekim drugim stvarima kojim bi se valjalo baviti. Vidjet ćemo gdje je kraj, ima li kraja. Hvala vam najljepša na gostovanju. Hvala lijepo vama.